Pozdrav ekipa i dobrodošli u novi video. U današnjem videu ponovo igramo Minecraft BMK preživljavanje. I da, kao što možete vidjeti, nalazimo se ovdje ponovo u našem božićnom selu. Da, bio sam rekao u prošloj epizodi da će ovo biti zadnja epizoda, to jest da će prošla epizoda biti zadnja epizoda koja se radi ovdje u božićnom selu, ali to je na kraju bila mala laž. Odnosno, nije ni tolika laž, ali Matija me bio zamolio, Rampaginjo, da u ovoj epizodi probam završiti ove ulice u selu i da završim uređivanje ove tamo svoje kuće i ove ovdje kuće. A možda ću vidjet pa i uletim da napravim ovu njegovu, ali mislim da ću urediti unutrašnjost ove kuće i ove tamo svoje kuće. Ovdje valja još uvijek na drvetu ona jedna ljama koju su ubili Wandering Tradera Danko i Mati, ali dobro. Uglavnom da, znači imamo za urediti ovu ovdje kuću i imamo za isteksturirat i kako se zove... isteksturirati i postaviti stringove na ove sve puteve koje ja prvo moram otkopati od ovog snijega, ali dobro, to ćemo napraviti dio po dio. Jedinu stvar koju neću od puteva uređivat je put koji ide ovdje tu prema jezeru. Njega neću ovaj put uređivat, znači njega ću ostaviti slobodno pokrivenog pod snijegom, jer to je stvar koja će se uređivati sljedeći put. Što se tiče još dodatno ova epizoda ne bi trebala biti predugačka. Probat ću te sve stvari koje ću raditi ili u neki brzi timelapse ili tako nešto složit. Vidjet ću. Možda neću ni sve radit, mislim da ću možda ostaviti samo uređivanje kuća. Mislim da puteve neću jer prvo ih trebam očistiti od snijega i moram još skoknuti do svoje baze po materijale i to... da isteksturiram, tako da vrlo vjerovatno neću tu ništa pretjerano ostaviti u videu. Budem vidio kako će mi se tijekom edita htjeti raditi. Ali uglavnom da ja previše ne dužim, prva stvar koju ću ja ići lagano napraviti je srediti ove puteve. Pa se javim kada ja to završim. Nazad, ne znam koliko se je stvari snimilo, to ću vidjeti tek u editu, iz razloga što imao sam mali crash računala, odnosno nije baš crash računala, već, ok, ovdje se desila greška sa ovim postavljanjem ove paukove mreže, lovely. Imao sam crash, nije tehnički crash, već mi je došao onaj Windows pop-up za update-anje i slučajno sam krivu stvar stisnuo pa je restarto kompjuter i skinulo update, tako da uglavnom ono što sam napravio, kao što se može vidjeti, putevi su svi gotovi. Kao što sam rekao, koristio sam andesite, gravel, stone i cobblestone i svi putevi osim ovog tu, kao što sam rekao, su fino lijepo postavljeni i zaštićeni. Ovdje tu je put posebni koji si je Matija napravio. Ovdje je put za ovu kuću. Ovdje je kao ovaj okrug trga. Jedino ova tu cesta koja ide do portala i prema tvornici je ovako 5 blokova široko. Ostale su sve zapravo 3 bloka. Zato se možda malo čudno čini. Ali evo, kao što možete vidjeti, svugdje je ovdje ovo napravljeno.
Znači ovdje do tvornice i ovdje. I da vam pokažem ovu kuću. Ne znam da li se snimilo ili nije, pretpostavljam da nije. Tako da možemo i odmah unutra prespavat. Kao što možete vidjeti, ovdje sam dodao ove ukrase kao to ona... ne znam kako se točno zovu ti ukrasi, ali eto, to smo postavili ovdje kao ovako malo i ovdje kao ovo sa zvoncem. I unutrašnjost je ovakva. Znači ovdje u sredini imamo ovaj centralni... Ajmo mi zapravo prvo odspavat. Da se baš mobovi mi ne stvore tamo gdje ćemo ići sljedeću kuću uredit, koju ću sad definitivno komentirat dok uređujem, tako da ju ne zagubim. Znači ovdje imamo veliki kamin koji je onako centralni dio. Onda ovdje imamo ove viseće lustere kao sam napravio. Onako, čini mi se guba. Ovdje se možemo popesti ovdje na ove kao balkončića ako želimo tako. Ovdje je taj krevet. Ovdje su kao njegova odijela. Treba samo bojati u crveno ove kožne. To ću naknadno doći popraviti. To jest jedan će biti obojan u crveno. Ovdje tu je random nešto kao neka knjižnica. Razne ovako stvarčice ovdje tu. Ovdje su chestovi gore kao storage, a ovdje su barreli. Ovdje imamo jedan ender chest i ovaj tu dio sam ovako gradio. To je kao, ajmo reći, negdje ko neka njegova manja tvornica. Ajmo reći, ako želi tu iz kuće kao jedan mraz nešto raditi, onda ovdje radi. Ali ovdje je isto kao balkon koji gleda prema tvornici da more pratiti šta se događa u tvornici. I lijepi pogled tamo na rijeku. Ali eto ga, to je to od ove tu kuće. Ona je sada službeno gotova. Možda još malo dođem neke detalje dodati jer imam par još ideja šta bi mogao napraviti, ali u suštini kuća je gotova. Sada što nam još jedino preostaje je u ovoj tu kući napraviti dimnjak. To ću jedino napraviti još u ovoj kući jer mislim da je ona u suštini zapravo gotova. I njega ću zapravo napraviti ovdje na sredini, samo da si ja ovdje fino lijepo postavim krevet, bi recimo zapravo mogli postaviti ovako ovdje. I ovdje bi mogli ubaciti još jedan ovako chest, što da ne. Šta bih htio, kako bih ga htio napraviti? Pa, recimo, nešto ovako vrlo jednostavno. Recimo... ili hoćemo zapravo kutni, mogli bi zapravo kutni napraviti kad bolje razmislim. Ajmo napraviti prvo par ovih brick stairova. Nisam siguran kako bi točno htio napraviti ovaj ovdje dimnjak, nisam imao u planu nešto prekomplicirano. I recimo onda ovdje se postavi campfire. Ovdje bi mogli onda ovako i onda možda par slabova isto tako, što da ne, pa da slab bude ovako. Da li bi onda htio da ide brick klasični? Napravo ovdje bi mogli još napraviti ovako, kad razmislim. Znači, nisam te tako htio, nego sam te htio tako postaviti. Tako. A gdje ja sad izađem van? Good question. Ok, ajmo tako postaviti. Sve rušimo. Da se probijemo. Tako. Tako. I ovaj lantern ovdje nazad. Eto. Tako, to mi sad već na nešto i liči. Sad ćemo vidjeti kada ovdje postavimo ovo. Da, mislim da je ovo solidno. Malo možda čudno izgleda, ali mislim da će biti sasvim, sasvim okej. Ovdje moram samo ovo ovdje ovako porušiti. Tu, tu, tu. Lovely. I... to je, ja mislim, ovdje tu za unutrašnjost to. Ili da možda probam napraviti nešto tipa ovako. Napravio sam slabove onda za bez veze, ali... jedino mi to pada na pamet ovako napraviti.
I onda ovo. O. A ne, to se povežuje sa krivim stepenicama. Da. Ok, onda ništa od toga. Stavit ćemo fino lijepo ovako. I možemo staviti ovako. I onda se dobije tako neki još dodatno efekat, I guess. Možemo tipa možda ovako samo dodati. Pa ne treba ni to. Ovo je ovako sasvim ok po meni. Ima se ovdje ova vatra, čak ću i ovo maknut, malo mi je ipak prenapadno da budem iskren. Mogao bi jedno možda tako. Pa onda možda da ovako bude. Tako. Ili zapravo da budeš za jedan blok višlje. E, ovo mi se zapravo sad sviđa. Zanimljiv je onako uzorak. E, sada se trebamo popesti gore na krov. I ovo je zapravo savršen dio da prebacim na jedan kratki segment. Jer kao što znate, ja sam imao challenge da, za nove ljude koji ne znaju, ja sam imao challenge da kada ne koristim u buildu scaffolding, a imam ga sa sobom i ne koristim ga za penjenje, da imam neki izazov koji ću morat, odnosno challenge napraviti. To već je dosta dugo prošlo od kad je to uopće bilo rečeno. I na zadnjem live streamu koji smo radili na ovom božićnom selu, po meni mislim da sam zapravo polovično failo taj challenge, tako da sam odlučio ispuniti challenge koji mi je Grabi 11 dao bio. To je bio, ja mislim, i prvi challenge koji sam dobio za to, a to je da popijem slanu kavu. Tako da, evo, ovdje će biti segment na taj dio što sam snimio in real life. I ekipa, evo, po prvi put u ovom Minecraft serijalu, kao neki, ajmo reći, facecam, ako to ima smisla, makar ovo nije više facecam, nego je više ovako snimano ovako. Kao što sam rekao u videu, prije jedno tjedan dana sam failo, kao što se zna, u onom zadnjem Minecraft live streamu challenge koji sam si bio zadao da ako ne koristim scaffolding u buildingu, odnosno dok da ga koristim da se ono popnem i to dok gradim, da onda moram napraviti neki challenge. Prvi challenge koji ćemo odraditi unutar ovog challenge-a je popiti slanu kavu, odnosno neću popiti cijelu kavu, jer to neću baš moći. I ovdje ću malo još dodati par stvari vezane uz ovaj challenge. Znači, ovaj challenge se tri puta može izvršiti. To sam odlučio. Znači, ovaj prvi put da će se izvršiti, ima još, znači, dva puta ako ga failam. A onda bih htio za nešto drugo napraviti challenge, tako da ne postane, ajmo reći, previše monotono. Mislim da su po tri challenge-a za jedan challenge tri faila kao dovoljna. Mislim da je tako zanimljivo i onda da zamijenimo za nešto drugo da to bude malo interesantnije. Ali dobro, da ja pretjerano ne dužim, ajmo mi skokuru do kuhinje da završimo tu kavu. Evo ekipa, ovdje se nalazi kava, nisam još ništa u nju dodao, samo sam napravio kavu, instant kavu koju inače pijem. Ovdje se nalazi sol, ovo je sol. Možda neki znaju sa mojih kanala kad sam radio vlogove i to da izgleda na posudu za šećer koju inače koristim, ali ne, imam istu posudu i za sol. Šećer je ovdje, tako da, evo, čak ću pokazat da vidite konsistenci da je ovo šećer, ovo sol. Tako da, ajmo sada dodat fino lijepo. Dodat ću koliko inače dodajem i šećera, ajmo to tako reći. Tako da, eto ga. Jej. Ok, evo kave. Probat ću popit najviše što mogu, sumnjam da ću moći sve jer ja ne volim preslano, tako da. Dobro, da previše ne dužimo. Živjeli, I guess. Ok, zaboravi ono da ću popit pol šalice, Jesus, oh my god, what the f... Ok, nisam očekivao da će biti toliko slano od jedne žličice i to pogotovo kava. Doslovno ne osjećam okus kave, samo, doslovno se samo sol osjeća, tako da ono, yay, I guess.
Ok, eto nas sada nazad nakon tog challenge-a. Nadam se da ste uživali u tome segmentu, jer to ću snimiti naknadno. Trenutno se fokusiram na ovu gradnju, tako da... Super, ovdje je prvi taj. To je znači ovaj čošak, a ovdje bi onda trebao valjda biti ovaj. Super. Kako ću sada ja to napraviti, iskreno nemam pojma. Ovo mi također ne treba. Ovaj tu dio ću isto. Ovdje mogu zapravo samo kad razmislim ovako postaviti da ide ovako. I mogu bi zapravo već ovdje ubaciti campfire. Jer ne želim da ovo bude predugačak, ajmo reći, dimnjak. Ako to ima smisla. Htio bi da bude ovako neki manji. Tako, možemo onda imati ovako stepenice. I nešto slično kao što sam napravio tamo i na tvornici. Onda još ovako, kao drveno ovako da se suzi. Mislim da je to sasvim dovoljno velik dimnjak za ovu kuću. Da vidimo kako to gleda ovdje od uzdola. Sviđa mi se kako je ispalo. Sviđa mi se i sada je ta kuća u kompletu gotova. Ali eto ga, s ovime bi ja ovu epizodu priveo kraju. Znam da je nažalost bila relativno kratka, budući da me vrlo vjerovatno Windows Update zezno, jer zadnji put kad se tak prekinulo naglo snimanje, znam da sam bio izgubio jedan određeni segment, tako da vrlo vjerovatno nemam sve snimljeno što sam bio radio, tako da ću vrlo vjerovatno ovu epizodu imat relativno kratku, tako da... ali dobro, to nije nikakav onako pretjerani problem, jer opet smo nažalost radili u Božićnom selu, makar sam bio rekao zadnji put da je zadnja epizoda bila zadnja ovdje za ovo blagdansko razdoblje, ali evo, došli smo, Matija me zamolio da ovo napravim tako da on može napraviti određene shortove još vezane uz ovo Božićno selo koje će do kraja prvog mjeseca valjda izlaziti, tako da, eto ga, napravili smo puteve, to jest putevi su bili napravljeni, ali napokon smo ih zaštitili. Uredili smo ove dvije naše kuće. Tvornica, nažalost, nisam ništa s njom još uvijek napravio. Potrudit ću se jedino još van snimanja ovdje postaviti pod da nije ovako snijeg, tek toliko da barem to bude gotovo. Ali da, eto ga, ja bi ovdje sada priveo ovu epizodu kraju, nadam se da ste uživali u njoj, ako jeste ostavite like, ako niste slobodno dislike, komentirajte videe, šerajte videe, pretplatite se na kanal ako još uvijek niste, uživate u kontentu, a mi se vidimo u sljedećem videu, a do tada, doviđenja!